Šire ćemo sada o ovoj temi. Naš je gost Anto Jelić, predsjednik sindikata vozača i prometnih radnika ZETA Zagreb. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i pozdrav gledateljima N1 televizije. Dakle, ovo što smo sad mogli vidjeti, ova priča koju smo imali u uvodu, pogotovo vaše kolege koji je nedavno, dakle prije 8 dana, pretučen četvorica maskiranih mladića, ako ih uopće tako možemo nazvati, ili jednostavno huliganima, možda bolji prigodni izraz, su ga pretukla. Sve više takvih događaja u zadnje vrijeme. Nažalost, evo gledajte, i sama vaša konstatacija, odnosno da smo prošle godine imali 4 napada sa fizičkim ozljedama, ove godine smo imali već 6 i ovaj dečko što se sad prije 2-3 dana, to je 7. napad koji jest, iako on nije bio na radnom mjestu, ali možda postoji poveznica sa tim što je on vozač ZETA. U zadnje vrijeme to je eskaliralo, dakle ne govorimo samo od tih 6, fizički 7 napada sa teškim fizičkim ozljedama. Mi govorimo o svakodnevnim pokušajima, znači preko 20 i nešto je bilo pokušaja napada, međutim zbog određene okolnosti ili vrata vozačke kabine ili tako dalje nisu se ostvarili. A da ne pričamo o vrijeđanju, maltretiranju, psovanju, jednostavno, nažalost, to se događa i sa tim mladim ljudima koji imaju 13, 14, 15 godina. Više nema nekakvog pravila, ni prostor, ni vrijeme. Jednostavno se bilo tko dođe, uđe u vozilo, počne iživljavati na vozačima. A ovo je najgore što se može dogoditi. Dakle, to je sa taj fizički napad, posljedica sa težim posljedicama, kao što je bilo i ovo lomljenje prsta, dakle, i razbijanje čovjeku ruke. A ovoga su udarili 2-3 puta preko leđa, no međutim, ajde, moram reći, nema težih posljedica. Koliko policija uspije pronaći počinitelje? Uglavnom, do sada je skoro sve. Dakle, no međutim, tu ima jedan veliki problem. Dakle, policija, evo i zadnja priča koju mi imamo informacija, vidim i mediji da su objavili, dakle, da ti napadači dobiju prekršajne prijave. Iako ima članak zakona kaznenog 315b koji jasno govori, dakle ja ću vama to i pročitati, dakle koji jasno govori da osobu koja napadne osobu koja obavlja javnu djelatnost i mora dobiti kaznu zatvora, dakle mora, jer nanese ozljede. Dakle, tu ima dva stavka. Onaj tko osobu u obavljanju posla od javnog interesa i javnog službenika napadne prijetnom ili najavom da će upotrijebiti silu, kazni se kaznom zatvora do 3 godine. A osobu koja je pri napadu dovedena u opasnosti život ili tijelo osobe, ako im je nanesena tjelesna ozljeda kao što je ovaj slučaj, ili ako je uporabljeno oružje ili opasno oruđe, kazna zatvora je propisana od 6 mjeseci do 5 godina. Dakle, no međutim, problem nastaje u policijskom postupanju kad oni napišu prekršajni nalog i sudstvo u Republici Hrvatskoj ne dozvoli, dakle, dvostruko kažnjavanje, jer ako je neko kažnjen sa nekim iznosom novčanim 50-100 eura, nije bitno, on će to platiti, a onda ga ne možete goniti kazneno jer zakon to ne dozvoljava. Naš cilj te aktivnosti koja je bila, mi smo prije u 10. mjesecu odradili jednu konferenciju za tisak gdje smo upozorili javnost, dakle, na te pojave i da mi nećemo stati tek tako i ne možemo jednostavno pustiti da nasilje vlada nad našim vozačima, opće nasilje u društvu ne podržavamo. Mi smo održali konferenciju za medije, vi ste bili nazočni, upozorili smo da će doći do ovakve situacije ukoliko se nešto ne napravi. Mi smo to odradili pol sata jučer i mi smo upozorili da će se ići na šire i na jače ukoliko zaista ne počne se provoditi zakon Republike Hrvatske, ukoliko se ne nađe model kako poboljšati zaštitu naših ljudi. Da, to sam, znači, osim prekršaja da se, dakle, to i kazneno goni, da se to tretira kao kazneno djelo, to je jedan od vaših zahtjeva. Međutim, ono što je možda sad još važnije u ovom trenutku, kako uopće prevenirati, kako pretpostaviti da bi se takve situacije mogle dogoditi, kako zaštititi vozače sada prije nego što ovo, evo, dakle, što ste pokrenuli prođe? Mi prvo da nešto raščistimo. Ovaj zakon je ovaj sindikat izborio 2019. On je u primjenu od 1. siječnja 2020. Dakle, može se primjenjivati odmah? On jest u primjenu.
No, međutim, on nije u stvarnosti u primjenu. Dakle, njega policija ne radi onako kako bi trebala. Dakle, ne piše prijave kaznene. Dakle, ovdje je jasno, vidite, pročitao sam već, ako je nanesena tjelesna ozljeda, postupa se po tom kaznenom zakonu. Ja ću vam ideš sad... u zatvor i gotovo. Tako je. Da. I onda, najbolji oblik prevencije je kazna. Možemo mi govoriti o edukaciji, o bilo čemu, ali kazne su jednostavno te koje jesu. Mi imamo ovdje, ne znam da li možete zoomirati ili nešto, iz Splita gdje je napadnut naš vozač. Dakle, ja sam predsjednik udruge na razini Hrvatske. Napadnut naš vozač koji je postupana policija po kaznenom zakonu 315B. Uh-huh. Dakle, ne razumijem zašto to u Zagrebu ne rade. Da li je to drugi svijet? Jeste li poslali upit policijskoj upravi Zagrebačkoj? Naravno, mi smo u više navrata. I kakav je odgovor došao? Čak nismo ni dobili odgovor. Dakle, ja bih volio samo vidjeti da ministru Božinoviću slome prst da vidim da li bi to bila prekršajna prijava. Evo. Uh-huh. Uh-huh. Mislim, ne bih volio nikome ništa, ali našao sam nekakvu poveznicu. Pitao vas samo da se to napravi ministru ili nekom od tih ljudi gore u vlasti, da li bi to bila prekršajna ili kaznena prijava. Nakon čina kad se dogodi, vozači uglavnom, pretpostavljam, odlaze na bolovanje zbog psihičkog stresa. I zbog psihičkog stresa, ali naravno i zbog ozljeda koje je dobio. Dakle, ovaj čovjek kojem je slomljen prst mora izbivati određeno vrijeme. Jasno, da, ali pruža li im se adekvatna pomoć tu po tom pitanju? Ne, ne. Jedan od naših zahtjeva... Psihološka? Ne. Nažalost, mi u firmi imamo dvije psihologinje koje nisu odradile, nisu na razini da bi odradile taj posao, da bi pozvale ljude i otišli kod ljudi na razgovor, dakle da im pomognu malo u ovoj situaciji koja je teška. Ja sam obavio razgovor sa tim ljudima, mislim, ljudi su rastrčeni, ljudi, ne što su oni sad proživljavaju to što proživljavaju, nego njih jednostavno se mora rastrijeti tog straha koji se pojavio kad se oni ponovo trebaju vratiti na posao. Dakle, oni meni vele, mi ne znamo da li će ti huligani nas ponovo prepoznat ili će neko drugi, znate, kad jedan put vas nešto, doživite nešto, nikad ne, niste sigurni da nećete to opet. Jasno. A inače vozača nema dovoljno. Pa voza... I ovako i onako. Vozača, kad ste već i napomenuli u razgovoru, dakle, nedostaje vozača, posebice vozača autobusa, sve manje i manje. Naravno da ljudi nisu zadovoljni ni plaćom, ni uvjetima. Posebice više su čak uvjeti, plaća je odraz nekakvog ekonomskog stanja u društvu i tu mi pokušavamo sindikati kroz pregovore sustavno to povećati, ako nije to zadovoljujuće, ali puno je toga na tehničkoj ispravnosti vozila, na nedostatku vozila, na poremećenom voznom redu koji također izaziva revolt kod ljudi i sami ste možda svjesni toga. Jednostavno mi moramo to, na tome poraditi. Sindikat inzistira i traži cijelo vrijeme. Dakle, ako vama piše na displeju da je polazak autobusa u 10.45, onda to mora biti 10.45. A zbog čega se kasni, recimo? Pa prvo, neriješena situacija na prometnicama. Vi znate da grad Zagreb ima dosta obilježenih žutih traka. A molim vas, kad odete pa snimate nešto, pogledajte, žute trake su punije nego što su ove trake. Dakle, svi se voze sad sa tim žutim trakama i naravno da vi ne možete ostvariti ono vrijeme koje je predviđeno. Naša služba koja radi također ta vozna vremena, teško to može ukalkulirati u duljinu od točke A do točke B iz razloga zato što su to promjenjive okolnosti. Nekad se pojavi ta gužva, nekad su svi na toj traci, nekad malo nema, ali jednostavno moramo inzistirati na tome da se ostavi prostor da ako se ne stigne za 30-ak, recimo, minuta na odredište, da bude to više, da ima vremena čovjek, znači, doći, pa 5 minuta, 6 treba predahnuti po zakonu i da može ostvariti polazak na vrijeme. Ljudi u gradu Zagrebu moraju biti sigurni da će se dovesti na odredište točno po predviđenom planu. Da, često to nije tako zbog preopterećenosti prometnice, kao što ste i sami rekli, zbog regulacije prometa i slično. I to izaziva isto tako revolt kod ljudi i onda naravno da nagrabaju, ajde, idemo to tako plastično reći, vozači i kontrolori. Ma nažalost, gledajte, naši ljudi se trude maksimalno da tu premoste na neki način tu situaciju. Dakle, ne koriste ni svojih 5 minuta na krajnjo početnom stajalištu da bi, eto,
ne bi kasnili više od onog što su, nažalost, tek kad su došli. Na uštrb, znači, sebe, svoga zdravlja, jer vi znate ako ne obavite sve te potrebe koje trebate obaviti, dakle, da vam kroz vrijeme se narušava zdravlje. Na uštrb toga ne idu obavljati to što treba. No, međutim, ljudi bi to trebali razumjeti. Ljudi trebali razumjeti da nisu vozači ni najmanje krivi, da postoji x drugih krivaca zbog toga što se događa, a ne vozač je najmanje kriv, on je dobije vozilo, sjedne i vozi onim mogućnostima koje može i koje su mu ostavljene na cesti. Da, čini se da smo svi dosta tanki živaca, pogotovo zbog niza situacija i okolnosti u kakvima živimo, i sami ste rekli, zbog životnih okolnosti plaće su male. Koliko iznosi za sve to što treba proživjeti jedan vozač koji radi u ZET-u jedna prosječna mjesečna plaća? Pa jedna prosječna mjesečna plaća, govorimo sada o plaći rad subotom, nedjeljom, blagdanom, noćni i tako dalje, nekakav prosjek oko 1150 eura. Uh-huh. Dakle, to je plaća vrlo mala. Ta plaću da pretvorimo u rad od ponedjeljka do petka bila bi negdje oko 800-900 eura, a to za taj posao i tu odgovornost koja jest je vrlo mala. Ja vjerujem da... Radi se i noću, naravno, i svakako smjene. Tako je, noću, blagdane, dakle, ustajete u dva sata da bi od 4:30 krenuli sa izlazom, završavate noć od 1-2 sata, većina i postoje te noćne linije, cijelonoćne linije koje voze od 10-11 sati na večer do ujutro 4-5 sati i uglavnom i ti ljudi proživaju svašta. Dakle, vi znate da se noć uglavnom voze beskućnici, ljudi koji su pijani, drogirani i tako dalje, i onda možete zamisliti što sve naš vozač proživa. Morate i paziti izvan vozila, morate i paziti u vozilu, morate jednostavno, jer ti ljudi dosta njih pijani, dezorientirani i na sve druge načine, i naravno da ti vrijeđaju i vrše pritisak na vozače. Da. Evo, rekli smo sad da se zakon ne primjenjuje, iako je na Soluju trebalo bi ga primjenjivati, pogotovo u gradu Zagrebu. Za druge gradove to za sada nije slučaj, prema ono što ste spomenuli jedan iz primjera. Ali što još učiniti da se ljudi u tramvaju zaštite i putnici drugi? Jer na kraju krajeva, kad gledate neko od normalnih putnika da drugi maltretiraju djelatnike ZET-a, nije to baš isto jednostavno drugim putnicima. Ne osjećaju se sigurno ugodno gledajući to. A često puta, ako se ne varam, i sami putnici drugi reagiraju da bi zaštitili vaše radnike. Naravno, ja uvijek govorim, ZET preveze ogroman broj ljudi, a samo jedan mali broj je huligana i ljudi koji se ne ponašaju u skladu sa nekim pravima. Dakle, još jedan put kažem, naš vozač nije ni najmanje kriv za bilo koju situaciju koja jest. I mi čak sindikat, ako se dogodi nešto, mi ne možemo govoriti da nekada i naš čovjek nije iznerviran, izrevoltiran, da ga neko 10 puta, 15 kroz službu izvrijeđu, pa možda reagira neprimjereno. Mi sindikat te ljude čak i ne štitimo. Dakle, evo, zadnji primjer naše kontrolke koja je napravila tu glupost koju je napravila, je dobila otkaz. Prema tome, nasilju nema mjesta i svim silama se trebamo boriti što se tiče nasilja. Ovo ste dobro rekli, ljudi uglavnom vole biti sa strane, ne petljati se, jer strah je i njih. Vi ne znate ko je ta osoba, što će, kako će reagirati prema vama, ali moraju znati, nama je dobro da se nije dogodila situacija da je napadnut vozač, primjer na Jadranskom mostu, na mostu Mladosti ili nešto, pa da se napravi velika kalvarija. Hvala Bogu da toga nije bilo, ali bilo je napada u vožnji, što znači ne samo da je ugrožen taj vozač, nego svi putnici koji su vozili su ugroženi. Jeste li možda razmišljali o nekom obliku zaštitarstva ili slično? Pa mi predlažemo cijelo vrijeme, razgovarali smo i sa prošlom vlasti u gradu Zagrebu i sa sadašnjom, dakle, da u određenim trenucima u vozilima bude da li zaštitar ili policajac koji nisu u uniformi, dakle, ljudi koji će sjediti kad se dogodi ta situacija, brzo reagira. To će stvoriti nekakav pritisak kod tih potencijalnih napadača, jer nikad neće znati gdje i u kojem vozilu se taj nalazi. To je bilo, ideja je trebala zaživiti, došlo do smjene vlasti. Mislim da ćemo sada sa gradonačelnikom i sa ekipom tu ideju izrealizirati. Posebice tu govorim na kontrole karata koji svakodnevno su izvrgnuti iživljavanju od malog djeteta do starca. Da, jer mislili da se mogu voziti besplatno. Pa nažalost, disciplina je apsolutno, mislim, disciplina.
Neplaćanje karte od 4 kune je postalo besmisleno jer niko ne plaća skoro. Ako nemaju kune kartu, a niste socijalni slučaj, imaju te pokaze besplatno, onda ne znam koji razlog može biti da se vi želite ostvariti prijevoz, želite nasilno napraviti neku stvari za 4 kune, želite maltretirati nekoga. I što je još gore, mi svi i ZET i opće društvo govori o putniku. Mi znamo svi šta je putnik. Putnik nije osoba koja nema kartu. Uh-huh. Dakle, putnik je mora ili ima namjeru se prevoziti ili ima platiti kartu i ostvariti prijevoz. Dakle, kad se govori o situaciji unutar da napravimo, moramo reći da je to huligan ili neka osoba, ne putnik. Putnik je čovjek koji je kupio kartu, koji se uredno prevozi od točke A do točke B. Da, onda ispada naivan kad uđu ovakvi huligani, što je uopće kupio kartu. Naravno, pa gledajte, to sve više i više uzima maha. Dakle, vi vidite da možete ući negdje, uzeti nešto, sutra to gleda drugi, treći i tako dalje, i to postaje masovna pojava. No, međutim, mi moramo reći da je i prihod ZET-a znatno umanjen u odnosu na prije, jer M se ne kupuje pokazi, M se ne plaća ove karte, tako da na neki način se otežava poslovanje ZET-a, odnosno otežava se nabavka rezervne opreme, dijelova i tako dalje, što je neophodno. I onda uzročna posljedica toga je da mi nemamo dovoljno vozila u prometu. Da, osim što nemate dovoljno vozila, evo sad vam dolazi pošiljka novih tramvaja. Što kažete, evo, kao sindikalist, bune li se možda radnici kako će stare tramvaje voziti ili ne? Pa ili je to sve napravljena jedna fama kao da bi pokazali, da bismo što pokazali, ne razumijem. Pa gledajte, prvo, kod ljudi je stvorilo odmah negativnu sliku, stari je tramvaj 27 godina. Uh-huh. Dakle, vi znate da je to odmah nas stvara nekakvu odbojnost. No, međutim, nije se javnosti preciziralo zašto se to išlo u to. Dakle, ovo jednostavno je moralo biti. Dakle, u situaciji kad vi ostanete bez vozila, morate uzeti i fiću da se prevezete od točke A do točke B. Jer mi nemamo, jednostavno, toliko je pokvareni tramvaj, ovi Končari, oni stari tramvaj koji jesu, da jednostavno je sve manje vozila, vi to primećujete vjerojatno. I onda da bi se taj dio priče premostili, morate uzeti ono što je moralo uzeti. Što vam je dostupno, naravno. Ne možete uvijek kupiti Mercedes. Jer postoji dakle, mali broj gradova u Europi koji imaju usku tračnicu, dakle ovaj tračnica metara, uglavnom su metar 20 metara i šire, dakle i vi ne možete sad kupovati tramvaje koji su na takvim tračnicama. Mm-hmm. Naravno da mi očekujemo da će se popraviti održanje, ono što sam ja zatražio od gradonačelnika Tomaševića prije dvije godine na gospodarsko-socijalnom vijeću, oni moraju zauzeti stav, odnosno izraz što strateški žele od ZET-a. Kad se napravi jedan dugoročni plan, onda se može reći održavanje će raditi taj i taj. Mi imamo 140 tramvaja koji su stariji od 13 do 18 godina. To je relativno mladi vozni park kad govorimo o ovim Končarevim. No, međutim, vi ako imate Mercedesa, a ne mijenjate ulje, za 3-4 godine ćemo otići. Mm-hmm. Dakle, održanje se mora znatno popraviti. No, međutim, je infrastrukturu, jer nije prilagođeno. Ne možete održavati ovaj novi tramvaj kao nekada, jer ne možete u servisu za Mercedesa, za Fiću održavati Mercedesa. Dakle, evo, nema dovoljno vozila, nema dovoljno zaposlenika, proživljavate to što proživljavate. Što vam je jučer rekao gradonačelnik kada je došao na vaš skup podržati zapravo ovaj mirni prosvjed? Pa gledajte, mene je prvo pozitivno iznenadila reakcija gradonačelnika kad smo mi najavili tu priču, dakle da ćemo zbog nasilnog ponašanja zaustaviti promet u jednom dijelu, vodeći računa o tome da ne nanesemo štetu našim građanima. Prije svega, ovo još jedan put se ja javno zahvalio građanima koji su stvarno, ja nisam u 40 godina dobio toliku potporu koliko smo dobili za ovu situaciju, i nijedan prigovor na Črnomercu nije, ljudi su stajali, ljudi su uglavnom to odobravali. Svima je dosta, puna kapa tog nasilja. I ovo da se vratim, gradonačelnik je zaista izreagirao brzo i odmah smo pozvani negdje u 9:30, mislim, nije bitno, jučer, gdje smo mi izrazili svoje zahtjeve na koji način da to pokušamo riješiti problem, gdje on to prihvatio odmah u startu.
i onda je rekao javno da će nam dati potporu, što je naravno i tekako nama značajno, i da će ispuniti ove naše otprilike zahtjeve, da će se postaviti kamere na okretištima, da će vozila koje nemaju video nadzor biti postavljene kamere. Tu zaista, ja kažem, ne mogu da ne izrazim zahvalnost gradonačelniku. Nadam se da će se to i održati. Evo, mi se nadamo da će zaživjeti ovo sa zaštitarima koji će biti bez odora. Ako imamo, dakle, ako imamo još malo vremena, ne znam, jesmo prikrajili, nismo. Uh-huh. Ja bih samo rekao nešto, dakle, što, da iskoristim priliku. Gledajte, vi ste svjedoci one situacije kad je cura prijavila našeg vozača da je ulovio sa vratima i da je vozio 100 metara, kako je rekla. Mi imamo tu jednu presudu. Dakle, jednu presudu, gledajte. Potpuno ista priča. Znači, kao da ste vi pisali to i ono. Gledajte, prilikom zatvorio vrata tramvaja, prikolice broj taj, pritisnula stopala noge pješakinje Lucinu, koja je pokušala ući usponiti i on je vukao. Dakle, vozač je oslobođen optužbe jer je bilo lažna. Uh-huh. Puno ljudi koji se voze unutra, odnosno ljudima kojima se dogodi nešto na cesti, strga nogu i tako dalje, misli da može ostvariti nekakvu zaradu, pare kroz to i onda tuže naše vozače. Nažalost, meni nije krivo što oni tuže. Nažalost, opet policija postupa tome kao da je naš vozač kriv. Ne može se dogoditi da se dogodi da u vozilu, u autobusu padne neko, strga ruku, povredi se, a da to vozač ne zna. To je vrlo mali prostor, nije to prostor, ljudi reagiraju, dakle, sami znate, za svaku sitnicu reagiraju i nije, onda se pojavi nakon 10-15 dana da je tog i tog dana pao taj i taj vozili poklon. Dobro, njima nije na ulici mjesto, njima je mjesto u nekim ustanovama. Gospodine Jeliš, hvala vam puno. Kažem, nadam se da će se dio tih zahtjeva ostvariti, poneprije ovo što se policije tiče, pa će oni koji uopće dođe im na pamet raditi huliganske činove završiti u zatvoru. Hvala i vama što ste mi dali priliku da iznesem javnosti ono što se događa. Nije sve, ali jedan dio toga što se događa, tako da evo i putnici budu upoznati, da se senzibiliziraju sa našim vozačima, da vozač stvarno nije kriv ni za jednu situaciju, za nijedno kašnjenje, postoje drugi krivci, treba usmjeriti energiju na drugu stranu. Hvala vam. Hvala vama.